Nedjeljom na večer, evo uvijek u ovo vrijeme, slijepo Gleć Markos starta na svojoj stranici sa slavljenjem i pjevanjem. Evo ja sam upravo malo prije stavio poveznicu na ovaj, dok sam molio, vidite malo sam čeprkao, dok sam molio poveznicu na ovaj njegovu stranicu. Pa se evo, nakon se ovdje prekrižimo, dobijemo blagoslov, pozivam da prijeđemo svi, migriramo na ovu njegovu stranicu, gdje ćemo se onda, a ja ću svakako se pridružiti, gdje je dakle on to pripremio posebno sa kvalitetnim zvukom. Jel tako slijepo, jesam dobro ja to rekao? Hvala nisi Marija, puno vas volim svih. Drago mi je uvijek ovako par mal na kratko uletiti u vašu krunicu koja mi uvijek da snagu kad vas čujem i vidim odmah sam bolje. Evo, dođite, malo ćemo se podružiti kroz pjesmu, malo ćemo kroz jedno zajedništvo evo, koje svaku nedjelju ja nekako okupim ljude onako u ljepšem broju, pa pjevamo malo psalve, pjevamo, družimo se. Pa evo, dođite i vi koji ste tu, bit će mi drago da se pridružite. Evo, dakle, svakako, mi smo se tako znali družiti i ovdje, ovo je doista lijepa tvoja ideja. Ti će tako svake nedjelje u ovo vrijeme. Tako je, u 21.40. Ja sad vidim, mislim da sam već online kod svojih, da vidimo, je, prate oni, dobar večer, evo, aha. Sa kamere moje, već sam live kod sebe, a live sam i u vas isto vrijeme. Tako da pozdravljam evo i prijatelje koji su već na liniji. Pater Ike Mandurić je upravo sa mnom na lini, krunica Hrvata svega svijeta, pa evo, pozdravlja vas i Pater Ike, šalje blagoslov svima. Točno. Evo, mi ćemo samo izvoliti ispovijest vjere Hrvata katolika, ti slobodno malo sviraj, počni ti tamo kod sebe, ja ću dijeliti blagoslov ovdje i tebe blagoslivljam i idemo, prebacujemo se, klikamo na ovu poveznicu koju smo stavili na mojoj stranici Hrvata svega svijeta i dolazimo ti tamo slijepo da čujemo što si nam spremio. Može. Kako to ti danas slaviš Boga i kojim riječima i kojim duhom, kojim žarom, a i mi ćemo s tobom. Boži i blagoslov. Ti slobodno možeš započeti kako hoćeš, a mi ćemo ovdje još izmoliti ispovijest vjere Hrvata katolika i udjeliti blagoslov. Ispovijest vjere Hrvata katolika. Čvrsto vjerujem u Boga Oca i Sina i Duha Svetoga. Životom želim potvrditi svoj krsni savez Bogom i tako obnoviti sveti pradjedovski zavjet vjere u Isusa Krista i vjernosti katolika. Dragi moji, se čujemo. Evo, Pater Ike Mandurić je htio da se spojimo na krunicu Hrvata svega svijeta i da najavimo večerašnje druženje. Pa mi je bilo malo teško kako biti sad. Prošli put sam imao probleme tehničke sam, ali ovaj put sam se nekako snašao. Večera smo evo skupa ovdje, pjevat ćemo, družit ćemo se zajedno. Evo pokušavam Pater Iku smanjiti, samo sekundu, da ga isključim, da mi se ne vuče zvuk ovdje. Evo ga, nisam još ga smanjio, samo sekundu. Dragi moji, čekajte, samo sekundu. Evo ga, super, uspio sam. Jeste dobro? Bog vas blagoslovio. Nadam se da ste svi dobro i da ste, vidim, palci su gore, svi ste dobro, svi ste živi, zdravi. Drago mi vas je vidit. Idemo se večeras isto malo družit, idemo večeras na jedan drukčiji način. Evo samo da vidimo, imamo ovdje vaše poruke, sad ćemo vidjeti šta vi govorite. A, ima vas. Bog vas blagoslovio, dragi moji. Baš je lijep dan, jel da? Puno je toplog vremena sada. Bliži nam se ljeto, bliži nam se toplina. Moćemo više izlaziti malo vani, družiti se u parkovima, u prirodi, molit, približiti se gospodinu, približiti se jedni drugima. Baš nam treba. Jeste primijetili kad sam prošli put govorio o miru, koliko nam je u biti potreban mir? Garantiram da ste sigurno kroz ovaj tjedan imali razno razne napade, osjećali ste onako baš sigurno da vam je trebao mir. Mira nam jako puno treba. Baš ova zla strana nam strašno pokušava oduzeti taj mir. I stalno nas pokušava izbaciti iz takta sa malim stvarima. Ne treba tu se ništa puno posebno dogoditi. Na malim stvarima možemo pasti.
I baš nam treba zajedništvo, treba nam ljubav, treba nam tišina, trebamo imati vremena za sebe, za tišinu, za mir, da se možemo podružiti s Gospodinom. Posebno evo ja to osjećam u svom služenju, jer ovo pjevanje, slavljenje Gospodina ima jednu veliku odgovornost i treba jedna velika molitvena podrška, jer ako nemaš molitvu, jako je teško, možeš biti pod baš jakim udarima. I potrebna je molitva, jer ja uvijek kažem, Bože, Bog bez tvoga pjevanja, Bože, Bog bez tvoga slavljenja, Bog ne želi izgubiti tebe zbog tvog pjevanja, on će rađe da ne pjevaš, ali da te spasi. I tako ja nekad osjetim, treba znati kad je kočnica, kad treba stati, kad treba odmoriti, nekad treba biti eksponiran, nekad se treba pojaviti pred kamerom, otpjevati nešto, a nekad treba biti malo u tišini i miru. Jer sve je dobro, ovo jedno je ovo što vi vidimo ovako preko kamere, sve savršeno, sve idealno na Facebooku, svi smo super, sve je dobro. Međutim, ima sigurno trenutaka koje ne vidi kamera, ne vidi Facebooka, on to je onaj životni trenutak kad smo svi pod nekim kušnjama i kad nam treba Božja snaga i Božje utočište. Dragi moji, jako vas evo volim vidjeti ovdje da smo svi zajedno. Ima nas trenutno 503, večeras smo baš u većem broju. Ja sam se potrudio večeras da bude malo i bolja slika, da ne bude mrak, da se baš bolje vidimo i čujemo. Dragi moji, nećemo puno pričati, idemo pjevati. Otpjevat ćemo prvu pjesmu večeras. Evo ovako, napravit ćemo jednu igru. Večeras ćemo svi zajedno pjevati. Vi pjevajte kod sebe doma, a ja ću pjevati ovdje. A pjesma je jedna od pjesama na mom albumu Moja Hridino, zove se U meni. U meni se zbivaju tajne između Boga i duše. Velike tajne između Boga i duše. Idemo otpjevati tu pjesmu. Vi ćete skužiti kako ide melodija. Ja ću vam sad pomoć. To će biti kao mala radionica. Da uvijek ne pjevam samo ja, ipak morate i vi malo pjevati. Ne mogu samo uvijek ja pjevati. Morate i vi malo dati. Sad ćemo ovako. Uzmemo gitaru i po mogućnosti da nam nešto ne padne, jer sam ja specijalac kad treba nešto past. Samo sekundu. Ovako. Ima tu puno tih nekakvih mikrofona i svega. Idemo otpjevati. Znači, pjesma ide U meni, se zbivaju tajne između Boga i duše. Ja ću pjevat, vi ćete skužiti kako ide melodija. A onda vi doma pjevajte isto, jer ovo je jedna lijepa meditacija Svete Terezije Avilske. Čuli ste sigurno za nju. Rogelio Cabado je napisao glazbu. Meni jako se sviđa. Ja ću vam samo kratko ovako, dok još nismo pod efektima, da čujete kako ona zvuči. I onda ćemo se svi večeras polako ući u ono što je važno, da se u nama događaju tajne između nas i dragog Gospodina, dragog našeg Boga. I te tajne mi ih nismo svjesni, kaže Sveti Pavao, kaže u poslanici Korinčanima 13. poglavlje, kaže sad sve gledamo kroz zagonetku, sad sve nešto moramo, vjera, nada i ljubav, od toga svega najjača, najvažnija ljubav, a jednog dana ćemo znati sve. Otkrit će nam Bog tajne, tajne našeg srca, tajne njegove, upoznat ćemo Boga na jedan još veći način, a upoznat ćemo i sebe u potpunosti. Sad se ne znamo, mi smo sami sebi tajna. Pa idemo pjevat o toj lijepoj tajni između nas i Boga. Ovako ide. Zbivaju tajne, velike tajne, između Boga i duše. U meni se zbivaju tajne, velike tajne, između Boga i duše.
sad vi. U meni se zbivaju tajne, se zbivaju tajne, velike tajne, velike tajne, Boga i duše. Vi ponavljate nakon mene. U meni se zbivaju tajne, velike tajne, između Boga i duše, u meni se zbivaju tajne, velike tajne, između Boga i duše, u meni se zbivaju tajne, velike tajne, između Boga i duše, u meni. Tajne između Boga i duše. O ljubljeni moj gospodine Isuse, kleši moju dušu kao što kipar obrađuje kamen. Dajem ti se, dajem ti se u tvoje svete ruke, moj dobri pastiru. U meni se zbivaju tajne, velike tajne, između Boga i duše. U meni se zbivaju tajne, se zbivaju tajne, velike tajne, između Boga i duše. U meni se zbivaju tajne, se zbivaju tajne, velike tajne, između Boga i duše. U meni se zbivaju tajne, tajne, između Boga i duše, u meni. Pa zašto bi drugi pjevali karaoke kad možemo i mi pjevati? Mi možemo pjevati duhovne karaoke. Možemo pjevati zajedno. I to je u biti cilj. Ne samo da ja pjevam, nego da pjevate i vi u svojim domovima. Možete misliti što, kako gospodinu drago kad 700, 800 ljudi u isto vrijeme slavi gospodina. Kad pjevamo njemu. Koji je to blagoslov? Nakon krunice. Nakon, evo, malo prije smo imali krunicu divnu, našu krunicu Hrvata svega svijeta. Kad je naša majka Marija s nama, sad je i ona s nama i u ovom pjevanju i slavljenju. I draga majko, hvala ti što si s nama večeras ovdje. Bez tebe nam ne možemo opstati. Treba nam tvoja zaštita, treba nam tvoja snaga. Ljubimo te, ljubljena naša majko. A sad ćemo, evo, otpjevati. Vidim da neko je napisao nekoliko pjesama. Evo, pozdrav. Pozdravit ćemo vas prvo. Pozdrav iz Livna, pozdrav iz Omiša, pozdrav iz Stuttgarta. In Minhen, o, Beč, majko mila, o, čekaj, evo još, a, super, ima nas stvarno od svukud, Australija, Bože moj, baš nas je puno, puno nas je, ali nikad dovoljno, neka se gospodin proslavi, na nebu ima puno stanova i
nikad nije tjesno gore, treba nas biti što više. Slava Gospodinu. Sad ćemo otpjevati jednu pjesmu da vas malo spustimo u jedan lijepi osjećaj. Evo, zatvorimo oči, sad ćemo zamisliti našega Gospodina. Zamislit ćemo ga kako je on naša hridina. Otpjevat ću psalam 18 koji ga često pjevam. Neka na novom bude sada smiraj, nek nas uvuče u Božju prisutnost. Psalam 18. Bože moj, moja hridino, moja kreposti, spase moj, štite moj, pećino koju se utječe. Valovi smrti okružiše me, prestraviše bujce pogubne, užad podzemlja sputiše me, smrtonosne zamke paduše na me. Ljubim te, Jahve, moja hridino, moja kreposti, spase moj. Bože moj, moja pećino, kojoj se utječem, štite moj. Zazvah Jahvu Gospoda svog i Bogu svome zavapih ja, i svoga hrama začumi zov, do ušiju mu doprije vapaj moj. Spase moj, Bože moj, moja pećino, kojoj se utječem, štite moj. Spase moj, Bože moj, moja pećino, kojoj se utječem, štite moje. Ljubim te, Jahve, moja hridino, moja kreposti, spase moj, Bože moj, moja pećino, kojoj se utječem, štite. Aleluja! Slava Gospodinu! Slava našoj hridini! Slava našoj pećini!
Kako je Bog dobar. Čekajte da isključim ovaj efekt, da nam nije kao u tunelu. Ja upalim tunel, onda malo ljepše zvuči. Zvuči kao da smo u nekoj pećini. Bože moj, kako si ti dobar. Kako si ti divan. Kako si ti dobar. Ti nam želiš dati više nego što mi trebamo. Više nego mi, što mi znamo koliko trebamo. Više nego što mi želimo. Kako si ti, Bože, nedokučiv. Kako si ti, Bože, velik. Kako smo mi maleni. Kako je lijepo biti malen. Kako je lijepo biti malen. Kako se lijepo smanjiti. Smanjiti. Bože, predivno je što si ti Bog. Predivno je što si nas stvorio. Bože, naš Oče, ti si predivan. Predivan si u svome Sinu Isusu Kristu. Predivan si u Duhu Svetu. Hvala ti Isuse, što si ostao s nama u duhu i u tijelu i u krvi. Hvala ti što si ostao u kruhu, u vinu, da te možemo primiti u sebe, u svoje tijelo, da naše tijelo ojača, da oslabi u požudama ovog svijeta, a da ojača u ljubavi prema tebi, Bože, i prema bližnjemu. Hvala ti što si ostao u Duhu Svetu. Hvala ti što taj Duh Sveti prebiva u tvojoj crkvi. U našem zajedništvu. Ljubimo te, Isuse. Ljubimo te, naš dragi gospodine. Blagoslovi sve ove duše večeras koji su s nama. Hvala ti, gospodine. Hvala ti, Isuse. Potrebo naša. Izvore života našeg. Snago naša. Utjeho naša. Nauči nas, gospodine, da pijemo tvoju ljubav kao košuta. Kao košuta koja pije vodu. Bistru vodu. Zamislite kao da smo sad negdje u planini, kao neka košuta, pijemo vodu. Bistru vodu. Planinsku. Čistu. Bez mane. To je naš gospodin Isus. On je naša snaga i zaštita. Evo sljedeća pjesma koju svi znate. A ona zvuči ovako. Kao košuta što za vodom žudi, žudim za tobom ja. Samo ti čežnja srca si moga, tebe slavim ja. Snago moja i zaštito, u tebi duh moj se odmara. Samo ti čežnja srca si moga, tebe slavim ja. Tvoja ljubavi briga pruža meni više od blaga sve. Najbliži si mi, Bože, ti.
svemu tebe slavim ja. Snago moja i zaštito, u tebi duh moj se odmara. Samo ti čežnja srca si moga, tebe slavim ja. Snago moja i zaštito, u tebi duh moj se odmara. Samo ti čežnja srca si moga, tebe slavim ja. Nudiš mi prijateljstvo, premda ti si kralj svih kraljeva. Najbliži si mi, Bože, ti u svemu, tebe slavim ja. Snago moja i zaštito, u tebi duh moj se odmara. Samo ti čežnja srca si moga, tebe slavim ja. Snago moja i zaštito, u tebi duh moj se odmara. Samo ti čežnja srca si moga, tebe slavim ja. Tebe slavim ja. Tebe slavim ja. Slava gospodinu. E, sad ću napraviti nešto prije nego što mi se kamera izgasi, vratit ću se odmah. E, sad smo mirni opet. Nećemo puno pričat. Otpjevat ćemo još koju pjesmu, dok nas ima ovdje na okupu. Pjesma se zove Isus je štit. Pjevao sam je već nekoliko puta, ali pjevat ćemo je još jedan put večeras, jer večeras imamo puno ljudi s nama. Možda neki nisu čuli pjesmu Isus je štit. U sjenici svojoj me zaklanja,
čuva u šatoru svom, na hridinu me uzdiže, čuva me on. Čuj glas mog vapaja, milosti budi mi ti, ako me otac i mati ostave, ti ćeš me primiti, Isus je štit i svjetlost, koga da se bojim, pred kime da strepim. Isus je štit i svjetlost, koga da se bojim, pred kime da strepim. Isus je štit. U sjenici svojoj me zaklanja, čuva u šatoru svom, na hridinu me uzdiže, čuva me on. Čuj glas mog vapaja, milosti budi mi ti, ako me otac i mati ostave, Isus će me primiti. Isus je štit i svjetlost, koga da se bojim, pred kime da strepim. Isus je štit i svjetlost, koga da se bojim, pred kime da strepim. Isus je štit. Oh, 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 oh. Isus je štit i svjetlost, koga da se bojim, pred kime da strepim. Isus je štit. Isus je štit. Samo Isus je štit. Alleluja. Alleluja. Slava Gospodinu. Slava Gospodinu. Isus je štit. Samo Isus je štit. Samo nam je on snaga. Dragi moji prijatelji, lijepo što smo večera zajedno. Puno mi želja tražite, a ja ne mogu ispuniti 757 želja. Onda bi trebali imati 757 sati najmanje vremena. Evo, otpjevat ćemo za večeras bar još jednu pjesmu, da ne odemo u dugo, tako da možete se malo i odmoriti za sljedeći tjedan, da vam Bog da snage, da nam Gospodin da snage da izdržimo sljedeći tjedan. Nek nas njegova prisutnost ojača. Neka bude s nama u svakom trenutku. Nosimo Isusa kroz cijeli tjedan. Koliko god možemo, idimo na svetu misu. Ona nam je snaga. Ona nam je snaga. Toliko nam je potrebna snaga Isusa. Hvala ti, Gospodine. Ljubljeni naš Gospodine. Hvala ti. Hvala ti na ovom zajedništu večeras. Dragi prijatelji, otpjevat ću bar još jednu pjesmu večeras, a onda ću vas lijepo pustiti da se odmorite i da se zaželimo do sljedećeg tjedna. A to će biti opet u nedjelju, poslije krunice Hrvata svega svijeta. Dođite, dođite na moj zid, podružimo se, pjevajmo.
pjevajmo Gospodinu. 3-4 pjesme zajedno. Bogu hvala na ovoj tehnici koja nam omogućuje da se družimo, da se vidimo, da možemo pjevat, da možete čut, evo mene, kako tako da možete čut pjesme, da dopru do vašeg srca. Meni je žao što ja vas ne čujem, ali ja mislim da vas čujem svih 750, da bi to bila vaš jedna ovako galama. Bila bi kona 50-nicu. Ona ugodna galama, znaš. U Gospodinu. Hvala ti, Gospodine. Hvala ti. Otpjevat ću još dvije pjesme. Neću samo još jednu. Sljedeća pjesma. Opet od naše drage Svete Terezije Avilske. Gledaj, on te gleda. To je isto pjesma koja se nalazi na albumu. Nalazi se na albumu i onako dotiče ljude, dotiče nas svih. To je pjesma koja kaže gledaj, on te gleda. Evo, dragi prijatelji, nemojte gledati u mene. Gledajte u Isusa. Ja sam tu, ovako sa strane. Ja ću pjevati. Gledajte Isusa, gledajte ovu sliku milosrdnog Gospodina. Možete zatvoriti oči. Možda čak najbolje da zatvorite oči. I gledajte Isusa kako vas gleda. Gledaj, on te gleda.
te gleda, gledaj ga. Uzanj ostani, govori mu, moli ga, budi ponizan i pričaj s njim. Uzanj ostani, govori mu, moli ga, budi ponizna i pričaj s njim. Uzanj ostani, govori mu, moli ga, budi ponizna i pričaj s njim. Uzanj ostani, govori mu, moli ga, budi ponizna i pričaj s njim. Gledaj, on te gleda, gledaj, on te gleda, gledaj, on te gleda. Gledaj ga. Dragi Isuse, hvala ti. Hvala ti što te, Bože, možemo gledat. Hvala ti, Bože, što te možemo gledat. Hvala ti što te vidimo u Isusu. Hvala ti, Bože, što si toliko dobar da si se ponizio da budeš čovjek. Što si se odrekao božanstva da bi postao čovjek. Da te možemo doživjeti, shvatiti kako si mudar, Bože. Kako si mudar. Tvoja je mudrost neshvatljiva. Hvala ti. Hvala ti što je neshvatljiva umu, a shvatljiva srcu. Hvala ti, Gospodine. Hvala ti. Evo, draga braćo, nek vas sve zagrli, Gospodin Isus. Nek vas blagoslovi. Hvala Bogu što smo zajedno, što imamo zajedništvo. Hvala vam što ste evo večeras se pridružili ovoj pjesmi, ovom slavljenju Gospodina, ovom zajedništvu. Ja vjerujem da ste večeras svi pjevali. Da ste svi večeras u srcu imali pjesmu i da sam bar na neki mali način mogao doprinijeti da vam ovaj tjedan bude bar malo radosniji, da vam odzvanja pjesma kroz tjedan. Želim vas evo pozvati da dođete opet sljedeći tjedan, sljedeću nedjelju u 21.40 poslije Kronice Hrvata svega svijeta. Pridružite se i nek nas ima. Družimo se, pjevajmo. Pustite, navijte da daske doma neka svira, neka slavi, nek se slavi Gospodin. Možete slušati na slušalicama i to je lijep doživljaj. Bog vas blagoslovio. Evo, hvala vam što smo večeras bili svi zajedno ovdje. Oprostite ako sam malo u nečemu pretjerao, nadam se da nisam. I lijepo je biti zajedno, lijepo je vas je vidjeti puno. I to znači da smo zajedno, znači da meni dajete snagu, da pjevam, da nastavim, da slavim Gospodina, dajete mi poticaj. Gospodin mi na taj način daje poticaj da nastavim pjevati i slaviti Gospodina. Jer samo pjevanje, moram vam to ispričati, puno puta sam, kad bi se vraćao s posla, onda bi svratio u svetište Gospe od Milosrđa ovdje u Dubrovniku, u crkvu, onda bi onako nekad sam pjevao pred Gospodinom, pred presvetnim. Kako je to lijepo. To je neopisivo. Tu je možda čak može se reći još možda čišće. Ono, kad pjevaš da te niko ne vidi. Kad pjevaš samo Gospodinu, samo ti Gospodin. Kako je to lijepo. To je lijep osjećaj. Kad ti samo Isus publika.
Vjerujem da je večeras bio s nama. Vjerujem da, da nas je slušao. Da je mene slušao. Nadam se da neće biti ljut na mene ništa. Bog vas blagoslovio. I vidimo se. Evo, još jedan put ću vam se zahvaliti što evo, su mnogi već i kupili moj CD Moja Hridino. Hvala vam, evo, dragi prijatelji, što ste mi na taj način dali podršku. I, jer vi znate evo, koliko je ovo vrijeme teško glazbenicima. Ne možemo nastupiti, zatvoreni su koncerti, ne možemo ništa, ne možemo ni po duhovnim obnovama slaviti Gospodina. Nekako nam je to sve sad trenutno uskraćeno. I onda je Bogu hvala na ovoj tehnici da nam, evo, kroz tu tehniku, tehnika je dobra kad se koristi na slavu Gospodinovu. Zato, evo, blagoslivljamo ovu tehniku i zahvaljujemo se Bogu što nam je to omogućio. Evo, ovi koji nisu, draga braćo i sestre, evo, možete nabaviti moj CD putem moje internet stranice www.markos.com, markos.com. Otkrit ću vam i tu tajnu kako je u stvari nastalo moje umjetničko ime markos.com. Marko je ime moga pokojnoga tate, Marka, koji je prije dosta godina nastradao u prometnoj nesreći. I onda sam ja iz ljubavi prema njemu uzeo njegovo ime kao umjetničko i dodao samo inicijal slova S na kraju. I onda sam dobio Markos, tako da ne mislite da sam ja nešto žudio, da budem neki tamo Argentinac, Brazilac i to. Markos, Markos, stijepo gledaj Markos, tako da ne mislite da sam eto, ne znam što. To je to, to je ta tajna mog imena. Pa eto, dođite na markos.com i kupite CD Moja Hridino, na taj način ćete mene podržati, pomoć meni da nastavim i da snimam novi album, jer imam puno novih pjesama koje bi volio da ih izbacim vani, da ih čujete. Među njima će biti ova pjesma koju sam večeras pjevao, Isus je štit, i puno drugih pjesama. Biće i Nebo ljubavi. I s njom ću večeras završiti. Pjesma Nebo ljubavi. Za nju smo napisali glazbu i tekst, moja supruga Jelena i ja. To je jedna lijepa pjesma koju sam pjevao na Uskrs festu. Čućete tekst, baš je dobra. Ona daje isto veliku nadu. Tom pjesmom ću vas pozdraviti i vidimo se sljedeći put. Bog vas blagoslovio. Kad te Isus dotakne, sve se mijenja, dijete postaneš. Gledaš svijet drugim očima, u tom tajna života počiva. Vodi me u nebo ljubavi, da letim kao ptica slobodno. Vodi me u nebo gdje si ti, i sakri me u zagrljaju svom, u zagrljaju svom. Kada život proleti, a moja duša tebi odleti, vidjet ću te pravim očima, u tom tajna života počiva. Vodi me u nebo ljubavi, da letim kao ptica slobodno. I sakri me u zagrljaju svoju.
svom, u zagrljaju svom, u zagrljaju svom, u zagrljaju. Boži blagoslov, vidimo se u nedjelju 21 sat i 40 minuta. Bog s vama.